Dobar dan i dobrodošli. Što ste ove godine pripremili za vaše i naše gledatelje? Ko će, Željka ili... Ko će prvi? Hoćeš ti da festival ili ja o programu? I ona je birala, pa ona zna, iako ja ne sumnjam da zna i Duško Ljuština. Dobro, onda ću ja dati uvod, a onda će Željka sve objasniti. Znači, evo nas na pragu 41. dana satire. Utemeljeni su 1976. godine. Od 2012. nose ime Fadila Hadžića i ja to ponavljam. Moglo bi se reći otprilike ko papagaj, da je to naš dug prema čovjeku koji je osnovao to kazalište, ustoličio taj festival i osnovao mnogo toga po Hrvatskoj. Nažalost, hrvatska se kultura nije sjetila i politika da se oduži Fadilu Hadžiću za sve što je napravio u svome životu. Ove godine smo na pragu, znači, 41. Dana satire, svake godine su po našoj oceni bolji. Od kad je selektor festivala Željka Udovičić, festival je naglo porastao, to moram reći, samo je i naglo poskupio. Bitno su to skuplji projekti, dosta je teško Željku pratiti sa svim financijskim zahtjevima danas grupa, zato što su mnoga kazališta iz našeg susjedstva jako osiromašila, ali evo, zatvorili smo konstrukciju, imat ćemo 15 sjajnih predstava i to nije više niti naš domaći, niti regionalni, nego je to međunarodni festival. Imamo sjajno kazalište iz Dortmunda i mislim da će Zagrebčani doći na svoja. To je još jedan dokaz da je Zagreb ozbiljna kulturna metropola, bez obzira je li je dobila taj status od Brisela ili nije dobila, govorim o ovim gradovima koji to manifestaciono rade. Iz tjedna suvremenog plesa Zagreb ulazi ravno u dane satire, sutra se otvaraju, a Željka će reći šta je otprilike u tih 15 projekata, od kojih su 6 su iz Hrvatske, 3 iz Srbije, 3 iz Slovenije, jedna predstava iz Makedonije, jedna iz Crne Gore, jedna iz Njemačke, iz Dortmunda. Šta je sve o njima vidjela? Naputovala se puno vlakovima, avionima, osobnim autima, autobusima. Vjerujte mi, pretjeruj. Ima sjajna priča u Novom zakonu koji je ovako satirična jedna forma, da od dnevnice djelatnik koji putuje na put, čovjek od dnevnice, mora plaćati svoje interne prevoze. Sad zamislite, u Beogradu na jednom je kraju hotel, zračna luka i kazalište. Dnevnica nije dovoljna da pokrije taksi račune, međutim, taksi računi posebno se ne priznaju, nego moraju biti u okviru dnevnice. To je sjajna dakle, jedna izmišljotina. Dakle, ostajemo u okvirima satire uvijek. Da, dakle, zakon je ušao u okvire satire. No, ajmo konkretno, Željka, recite nam, čime otvarate dane satire i izdvojiti možda par najboljih predstava? Pa evo da kažem možda koju riječ o tome što je odredilo ovogodišnje dane satire. Naime, može se primijetiti kako satira ovisi o društvenom trenutku, oblikuje u vrijeme, određuje u mjesto. Može se primijetiti da se generalno uzevši odmičemo od komediografskog, a približavamo. Da, to sam baš danas kad sam čitala program komentirala u redakciji, da se mijenja, nastaviti. Da, to je doista bilo i u ovom što je ponuđeno. Nažalost, tu su ispala naravno iz selekcije neka doista kvalitetna komediografska ostvarenja. Međutim, stvarno je ovo ono što možemo reći obilježava ta reakcija. Što su vremena teža, bremenitija problemima, naravno da je satirična oštrica jača, ima jaču potrebu analizirati, raščlaniti. Predstave više ne idu za onim smijehom koji samo ima težnju razonoditi, koji donosi razbibrigu, već onom smijehu koji ostavlja neki gorak okus u ustima, koji nas ipak tjera na razmišljanje nakon što izađemo iz kazališta. Ovoga puta, naravno, kako satira po svojoj prirodi reagira uvijek na društvenu zbilju, na trenutak, ovoga puta možemo reći da je tu političnu satiru, a ne političku, moram reći ako govorimo o svim predstavama zajedno, odredila suvremena riječ. Naime, ovoga puta svih 15 predstava se zapravo utječu suvremenoj riječi kojom izražavaju, oblikuju i formiraju probleme i o kojima žele govoriti. I to rade u nekoliko modaliteta. Dakle, prvo se utječu, autori se utječu suvremenim autorima, to su recimo, moći će se vidjeti, Mate Matešić, Ivan Vidić, Richard Bin, Rok Vilčnik iz Slovenije.
i tako dalje. Drugi dio je onaj koji se oslanja dosta velik na autorske projekte, a to su pak oni gdje su se autori predstava oslonili na improvizacije, na vlastita promišljanja, osobna iskustva i njih oblikovali u predstavu. No, u Kerempuhu nikad se nije bježalo od političke satire. Nije. Kerempuh je možda... Dobro, kazalište je specifična jedna forma. Kazalište je za 500, 600, 1000 ljudi. I ona uvijek politici je otprilike stav nije imala tako veliki ili masovni utjecaj. Iako je dosta zanimljiv podatak. Naprimjer, sinoć su se fantastične stvari dešavale koje korespondiraju sa našom predstavom Ustav Republike Hrvatske Ante Tomića, Rajka Grlića i Željke Udovičić i Vinka Brešana. Događanja u Splitu se poklapaju sa nekim dijelovima naše predstave Ustav Republike Hrvatske, na sučeljavanje kandidata. A vidimo da je danas, ovo je nevjerovatno, ja izgovaram također u zadnjih nekoliko dana, Lorku citiram, da narod koji ne pomaže svoje kazalište ili je mrtav ili je na umoru. I to je sasvim sigurno točno. Međutim, kada pogledamo ovo pitanje veliko što je sa kazalištem, u Splitu na prosvjedu za reformu obrazovanja nema skoro nikoga, a na prosvjedu protiv kazališne predstave je ogromna količina ljudi. Zašto je to dobro za kazalište? Pa za kazalište je to sigurno dobro, jer je to ozbiljna popularizacija kazališta. Ti što su demonstrirali, oni sigurno ne mogu zabraniti kazališnu predstavu, jer nemaju zakone, instrumente u svojim rukama, nemaju policiju, nemaju vojsku, ali populariziraju sigurno kazalište demonstrirajući protiv kazališnih predstava. Oni su u Splitu napravili točno ono što je Frljić htio da oni naprave. I to je otprilike dobro. Hrvatsko kazalište je ovog trenutka moćno, jako, satira je moćna, jaka, ali za satiričko komedijsku literaturu apsolutno su najzaslužniji dani satire koji iz godine u godinu afirmiraju tu vrstu literature. Hoćemo li izdvojiti neku predstavu? Zapravo, ajmo krenut, kojom predstavom otvarate dane satire? Pa otvaramo bizarnom operetom pod imenom Peter Kušter, koja nam dolazi iz Slovenije. To je, kao što je bila i lani, predstava koja ima dosta glazbe. Međutim, to je jedna, rađena je prema Hoffmanovoj poznatoj dječjoj priči iz vremena crne romantike. I na vrlo jedan zanimljiv način govori o tome što i kako se događa s djecom i problemima u odgoju sa djecom i u što ona kasnije izrastaju, koji se problemi tu događaju. Ona je u režiji dosta aktualno, baš upravo o ovome što Duško govori, i ona ima dosta glazbe. Ne znam da li da sada svaku pojedinačno... Ne, možda najbolje da samo gledateljima kažemo gdje mogu vidjeti program, jer neće... Da, jer 15 da ih sad pobrajamo... Stranica Dani satire, je li tako? Da, mogu se vidjeti na stranici kazališta Kerempuh, postoji Dani satire i njihov program. Recite mi, je li istina da idete u mirovinu? Istina. Ja ne vjerujem. Prvo ožujka 2018. godine Duško Ljuština ide. Nadam se da ne bi netko rekao da se sam hvalim. Dobro. Ali sasvim sigurno u zasluženu mirovinu, jer ću imati 43 godine radnog staža. Prema tome, ja sam svoj dug, svoje poreze, svoje doprinose prema domovini odradio gospodski. Promašio sam godine koje su također bile nekima sporne, ali ne treba mi povlaštena mirovina, ne treba mi niko ništa platiti osim onog što sam ja ozbiljno svojim radom zaslužio. Ja ću ostati sigurno vezan uz kazalište. Ako Kerempuhu budem trebao, bit ću uz Kerempuh. Ako ne budem trebao, radit ću Ulisis na Brijunima. I dalje dakle, ću se zapravo baviti idete u mirovinu, ali ne planirate mirovati? Pa ne planiram mirovati. Ja ću raditi do kraja svog života. Bavit ću se za sada jednom unukom, ako budem imao više, sa više unuka. I tako, mislim da je i to vrijeme lijepo, ali ću se sasvim sigurno baviti kazalištem, jer je čovjek koji provede 40 godina u kazalištu, dosta je teško se iz toga maknuti, iako je nekadašnja čuvena rečenica je Krležina, kad je došao na generalnu probu
u Gavelu, mislim da su bili Glembajeve i nije našao tamo ravnatelja kazališta Branka Gavelu. Mm-hmm. Krleža je ujutro vikao, derao se kako tebe naveče nema. Gavela mu je odgovorio, Fric, pa kaj si ti vidjel strojovođu koji naveče dolazi na kolo od gledati vlakove? Kad je završen posao, ide kući. Ide doma. Recimo još samo evo na kraju ovog našeg razgovora, karata ima za dane satire, nema, gdje se mogu kupiti, sutra je premijera i otvaranje i onda je sljedećih... Tako je, traju dani, traju do 21. lipnja, gotovo svaki dan je neka predstava iz festivalske konkurencije. Igraju uglavnom u kazalištu Kerempuh. Uh-huh. Osim teatra, gostuju iz Makedonije s predstavom Život je lijep, koja je 18. u kazalištu u HNK, zbog toga, zbog zahtjeva, produkcijskih zahtjeva naprosto. Uh-huh. Karte se kupuju i na blagajni kazališta HNK Kerempuh. Igra ljude od Voska u HNK, u Noć na život ZKM igra predstavu kod sebe. Jo, karte se mogu kupiti u Hrvatskom narodnom kazalištu za te predstave, u ZKM-u za Noć na život, a i na blagajni Kerempuha koja radi svaki dan od 10 do 20 sati, a kada su Noće scene do 23. Željka je spomenula Život je lijep, makedonsku predstavu, da posjetimo gledatelje, zanimljivo. To je onaj pisac koji je svojoj supruzi govorio svaki 7 dana, molim te, hoćeš li pogledati kroz prozor, je li taj socijalizam već propao? Nikola Erdman. Hvala vam na gostovanju u Hrvatskoj uživo.